Dosta impresivno kad vidite način na koji su transportirani, kako je to sve doslovno u milimetar upakirano, kako bi se što bolje iskoristio ovaj cijeli prostor. Čak sam ostao iznenađen i podatkom da je otprilike oko 25.000 dolara košta sat ovoga transporta. Onda si možete samo zamisliti kolika je bila i želja da se sve ovo dopremi u jednom momentu u Hrvatsku, a isto tako i nama koji smo iščekujemo helikoptere u Ministarstvu obrane, evo i u Hrvatskoj vojsci, želja da što prije Black Hawk uvedemo u sustav Hrvatske vojske. Upravo ova dva helikoptera mi smo imali priliku vidjeti u srpnju u Americi kad smo načelnik i ja posjetili među svima ostalima i tvrtku Sikorski gdje su se helikopteri sastavljali. Moramo stvarno izraziti jednu zahvalnost Amerikancima kao našim najvažnijim partnerima, saveznicima koji daju podršku ovom projektu koja nije mala. Taj iznos koji su oni dali od 58 milijuna dolara u donaciji, dva helikoptera i ono što smo mi još namirili u 83 milijuna dolara iznosa, u biti daje prvu jednu stepenicu zamjene naših helikoptera koje su istočne proizvodnje i u budućnosti da pređemo na zapadnu tehnologiju. Naravno da ćemo u jednom trenutku još uvijek imati i Black Hawkove, isto tako i naše ruske helikoptere koje će polako jednom dinamikom koju ćemo zajedno napraviti u suradnji sa glavnim stožerom i polako odlaziti u povijest, a zanavljati se više sa upravo ima zapadne tehnologije. Isto tako moram iskazati evo i zadovoljstvo u suradnji sa glavnim stožerom i prilikom ovog projekta, ali i ostalih projekata koje radimo u suradnji sa Amerikancima, da uistinu kada zajedno sjedamo, kada otvaramo detalje, možemo napraviti najbolje za Republiku Hrvatsku što je moguće. Prva dva helikoptera će vrlo brzo postati operativni. Mi imamo školovane pilote, školovane tehničare. Mora proći jedan formalan proces primopredaje gdje će američki stručnjaci predati helikopter nama. Ova dva helikoptera će biti spremna za korištenje, za letenje u nekoliko narednih tjedana. I onda mi postupno krećemo sa fazom završne obuke, postižemo inicijalnu operativnu spremnost u sljedeća dva mjeseca do tri mjeseca i onda još malo treninga i krajem godine oni će biti potpuno operativni, full operational capability. To su univerzalni, višenamjenski, bolje reći, helikopteri. Dva helikoptera svakako će imati prvenstvenu zadaću sudjelovati u operacijama potpore specijalnim snagama, znači zračni tim specijalnih snaga, i sad ti će se helikopteri zajedno sa specijalnim snagama uvježbavati u onom našem središtu u Zadru. To im je temeljna namjena. Naravno, bit će prostora i vremena da oni obavljaju i druge zadaće, borbene zadaće, zadaće prijevoza vojnika i u konačnici i potpora civilnim institucijama u skladu sa potrebama.